Kneževića. A
žuri. Mame, čekaj, Dragana. Dobar dan, Dragana. Dobar dan. Dakle sam stigla. Iz Beograda. Koji ću pjesmu očuvjeti? O da. Izvoli. O da, baš tebe volim ja. Ti si taj, to moje srce dobro zna. Moja dan je ljubav svet, proces bi onda ceo svet. Zanim da bi bili svi koji nikad nisu voljeli. O da. Molim, a sada nastupa Jay.
dans, tresimo, tres! Podala nam je živote i sunce ima u rukama. Ona je ruža od dobrote. Mama, mama, živjela mama. Mama je veća od radosti, našim statama tegne sama.
dragi posjetioci, željeli smo, vaša djeca i njihove drugarice, da vam poklonimo nešto veliko i lijepo za vaš dan. Nadamo se da je ovo što ste gledali bilo dovoljno i veliko i lijepo, čak i greške naših mališana. Želimo vam srećan 8. mart i sve naredne dane uz puno radosti i dječjeg smijeha. Hvala. A sada jedno upozorenje. Pošto imamo puno djece, roditelji, ostaćete sjediti u sali, a svaka drugarca će svoju grupu izvesti u hol i tek kad formiramo kolone vi ćete moći prilaziti drugarcama da se ne bi desilo da djeca odu, a da mi ne znamo gdje su. I još nešto, djeca, preškolci, područnih odjeljenja će se formirati ovdje u sali, a iz centralnog vrtića u holu. Ostajete roditelji sjediti dok mi formiramo kolone. Djeci se nemojte javljati jer oni će onda plakati i ići će kod vas. Ostanite da sjedite. A drugarce